podizanjem svečeva barjaka uz himnu te puštanjem golubica otvorena je jubilarna 1050. festa Svetoga Vlaha. Održana svečana sjednica gradskog vijeća, prigodne govore održali gradonačelnik Mato Franković i župan Nikola Dobroslavić. U Dubrovnik stigao i predsjednik Republike Zoran Milanović, koji se u svom govoru osvrnuo i na srpsko svojatanje dubrovačke književnosti. Ovo što se događa u Beogradu i što je konstanta je kulturna apropriacija jednog ovisničkog šleperskog tipa. Predsjednik Zoran Milanović dio svog govora posvetio Hrvatima u Bosni i Hercegovini, poručio kako se u susjednoj državi događaju stvari koje nisu dobre za hrvatski narod, kojemu je potrebna naša podrška. Dodijeljene nagrade ovogodišnjim laureatima, nagrada za životno djelo otišla u ruke kazališnom redatelju Ivici Kunčeviću za izniman doprinos u području dramske umjetnosti i promocije Dubrovnika. Liječnici Ljiljani Betici Radić također nagrada za izniman doprinos u javnom zdravstvu, posebno tijekom pandemije koronavirusa. Dobar večer, poštovani gledatelji, pratite Dnevnik Dubrovačke televizije. Puštanjem golubica i svečanim dizanjem barjaka Svetog Vlaha svečano je otvorena ovogodišnja jubilarna 1050. festa Svetoga Vlaha. Novi dubrovački biskup Monsignor Roko Glasnović pročitao je drevnu molitvu Laus te čestitao dan grada uputivši prigodne pozdrave. Kandelora ili svijećnica koja uoči najposebnijeg Parčevog dana u godini na Stradunu okupi sve one kojima Dubrovnik s posebnom težinom leži na srcu, grad je ispunila poznatim zvukovima. Pred Parčevom crkvom okupio se dubrovački puk uz gradsku glazbu, trombunjere, festanjule i barjake svih župa. Ja sam ponosan na ovu feštu Svetoga Vlaha i svaku godinu prisustujem fešti Svetoga Vlaha. I ovo je nezamjenjiv dan. Bilo gdje da se nalazim, dolazim za feštu Svetoga Vlaha. Evo, kao sestra služaka Malog Isa, budući da i naše sestre ovdje žive i rade u Dubrovniku, pa evo i mi sestre nastavimo iz Splita svake godine doći i ja kao još kad sam bila u pripravništu, tu smo bile u Dubrovniku i uvijek smo volili evo, doći i pomoliti se. To nam znači jedno zajedništvo, jednu ljepotu je Sveti Vlaha i molimo se za cijeli grad Dubrovnike i za svih. Ponosni smo svi na dan na festu Svetog Vlaha, znači ne samo Dubrovnik i okola mjesta je župa, Konavle, Primorje, svi pohodimo gradu, pokloni se našemu Svetom Vlahu i puno nam znači i nama vatrogascima i mi smo tu u procesiji sutra da mu se poklonimo i da nas čuva u ovom poslu koji radimo. Živio Sveti Vlaho! Nama je svakako drago učestvovati u svakoj festi, pa tako i ovoj, pogotovo jubilarnoj. Meni znači dosta, meni je više manje to u tradiciji, pokojni djed, otac, ja i Ibra smo tu, tako da nastavljamo tu vjernu tradiciju i ljubav prema Svetome Vlahu. Ja sam već 32 godine u stanju, ovo je za mene jedan veliki, najveća mi je ovo čas. Ovdje danas ćete vidjeti kako je lijepo, kako su lijepe uspomene. Ovo se ne smije zaboraviti, ova tradicija se mora održavati. U mladost moramo učiti da nastavu našim stopama. Nekada nas čuva, dragi Bog, i ni živio Sveti Vlaho. Na kandeloru ispred Parčeve crkve puštene su bijele golubice mira na radost dubrovačkog puka, a novi biskup Monsignor Roko Glasnović uputio je riječi molitve. S radošću i zahvalnošću dočekali smo i ovogodišnju festu našega nebeskog zaštitnika Svetoga Vlaha, koji svojim zagovorom i zaštitom već 1050 godina bdije nad našim gradom i svojim vjernim pukom.
Želio bih spomenuti da se ove godine navršava i 750 godina od donošenja Dubrovačkog statuta, koji osim što je stoljećima bio osnovni skup zakona i spomenik pravne kulture starih Dubrovčana, svjedoči o povezanosti Republike i Parca. Živio Sveti Vlaho! Don Hrvoje Katušić danas je okupljenima uputio čestitke i pozdrave za festu od pomoraca i ostalih koji danas nisu u gradu, a djeca u tradicionalnim nošnjama prinijela su darove na blagoslov. Uz zvukove himne Svetoga Vlaha podignut je barjak čime je otvorena 1050. festa. I ne samo da se Sveti Vlaho štuje kroz sve vjekove i tako već 1050 godina, nego se štuje i po svem svijetu, o čemu nam svjedoče ove naše čestitke koje čitamo svake godine. Hvala lijepa svima, neka nas sve i dalje prati moćni zagovor našeg Parca. Slavljenje Svetoga Vlaha tijekom povijesti postalo je simbolom dubrovačke neovisnosti i državnosti, a njegova je prisutnost u svim oblicima života postala jedna od glavnih odrednica dubrovačkog identiteta. Na svečanoj sjednici gradskog vijeća dodijeljene su nagrade ovogodišnjim laureatima, a prigodne govore uz gradonačelnika Mata Frankovića i župana Nikolu Dobroslavića održali su i ministrica kulture i medija Nina Obuljen-Koržinek te predsjednik države Zoran Milanović, koji se osvrnuo i na srpsko svojatanje dubrovačke književnosti. Tradicionalno na Kandeloru u kazalištu Marina Držića održana je svečana sjednica gradskog vijeća na kojoj je uz dubrovačke vijećnike podršku Parcu pružio i državni vrh na čelu s predsjednikom Republike Hrvatske Zoranom Milanovićem. Sjednicu je otvorio predsjednik gradskog vijeća Marko Potrebica, koji se osvrnuo na aktualno srpsko svojatanje dubrovačke književnosti i književnika. Temeljna nit suradnje je ljubav prema gradu. I zato smo proklamirali politiku suradnje pružene ruke prema svima. I koliko se god službena Srbija trudila prisvojiti naše velikane Boškovića, Gundulića i Držića i druge, poruka iz grada s ovog mjesta je jasna. Niste uspjeli ni 1991. a nećete ni 2022. A ponavljam poruku onima koji prije 3 godine nisu razumjeli o čemu govorim. Nema suradnje sa državnim, kulturnim, srpskim institucijama dok traje politika srpskog sveta. Prisutnima se uz riječi Iva Vojnovića obratio i gradonačelnik Mato Franković. I bez obzira gdje se nalazili, na kopnu ili moru, u domovini ili u svijetu, lijepo se danas zvati Dubrovčaninom i uz moći našeg Parca slaviti po 1050. put festu Svetog Vlaha. Neumorno naš Sveti Vlaho čini to svoje famozo čudo od čudesa. Ti sveće naš, svake godine molili te ili ne molili te mi, rastapaš dubrovačko smrznuto srce u gradu od kamena, zapisao je Ivo Vojnović. Naši stari su nas, kako ističe i župan Nikola Dobroslavić, zadužili iznimnom baštinom i time nas obvezali na njeno čuvanje i unapređivanje. Naši preci čuvali su i sačuvali kroz stoljeća ovo dubrovačko i hrvatsko blago. Od svih ugroza. Zaštitili ga od svakovrsnih svojatanja. Naši su branitelji 90-ih također očuvali ovo blago od najgoreg nasrtaja, od svih dotadašnjih, od velikosrpske Miloševićeve agresije. Rođena Dubrovkinja i izaslanica Vlade Republike Hrvatske i ministrica kulture i medija Nina Obuljen-Koržinek prisutnima je ukazala na poseban osjećaj povodom dolaska na festu u svoj grad. I ove godine festa nam svima treba biti izvor pozitivne energije
u promišljanju budućnosti. A za nas Dubrovčane i za sve stanovnike kojima je grad životna okosnica, festa je trenutak kad sami sebi polažemo račune učinjenom, ali i početak novog ciklusa koji nam daje priliku da život u gradu i županiji učinimo kvalitetnijim za građane i uspješnijim za društvo u cjelini. Svečanost je zatvorio predsjednik Republike Hrvatske Zoran Milanović, koji se opširnim jasno izloženim govorom također osvrnuo na događanja u susjednoj Republici Srbiji. Ovo što se događa u Beogradu i što je konstanta je kulturna apropriacija jednog ovisničkog, šleperskog tipa. Dakle, ne pokušaj da se nešto otme, jer to je nemoguće, na sigurno smo i na sigurnom ste, nego naprosto, kako da to kažem, budite ponosni, budimo ponosni što netko to želi, pa da toga ne može. Dodaje kako na ovo kulturno prisvajanje ne treba gubiti previše energije. Gledajte na to ponosno, dakle netko potpuno neperspektivno i bez šanse da to ikad dobije, želi naše i želi vaše. Onda neka na trenutak živi u iluziji da mu je to i dostupno. Ali nije. Predsjednik Milanović za kraj svim žiteljima grada Dubrovnika povodom 1050. feste Svetoga Vlaha uputio i prigodne čestitke. Želim vam sve najbolje. Želim vam zdravlje vama i vašim bližima. I vi ste svi rekli živio Sveti Vlaho. To je univerzalni svetac. On je kršćanski, on je nadnacionalan. Pa ću ja za kraj reći živio i prosperirao hrvatski Dubrovnik. Živjeli. Sjednicu je tradicionalno uljepšala i dodjela javnih priznanja ovogodišnjim laureatima. Nagrada grada Dubrovnika za životno djelo dodijeljena je kazališnom redatelju Ivici Kunčeviću. Liječnici i znanstvenici Ljiljani Betici Radić pripala je godišnja nagrada Dubrovnika za izniman doprinos u zaštiti zdravlja i zaštite oboljelih tijekom pandemije koronavirusa, a godišnje nagrade dodijeljene su i tjedniku Glas grada te kvartetu Sorkočević. A držeći govor, predsjednik Republike Zoran Milanović osvrnuo se i na trenutačnu situaciju u susjednoj Bosni i Hercegovini i nedavne pregovore oko izbornog zakona u toj državi. Poručio je kako im je potrebna naša podrška. Mnogi od nas, ili mnogi od vas, ja osobno ne, svoje porijeklo, identitet vučemo iz Bosne i Hercegovine, naše susjedne države, prijateljske države, države s kojom graničimo nekoliko tisuća kilometara kada gledamo graničnu crtu i u kojoj se događaju stvari koje nisu dobre za hrvatski narod i nisu dobre za stanovnike Bosne i Hercegovine i ne vode prema dobrom. Ta vrsta podrške i solidarnosti, kao što je potrebno prema svakom čovjeku, narodu, naciji, u nevolji, u distresu, tako je potrebno u ovom trenutku prema hrvatskom političkom narodu u Bosni i Hercegovini koji je tamo, koji će tamo ostati i čiju podršku oni trebaju, našu podršku. Ona može biti ovakva, onakva, može biti glasnija. Može biti takva da se koristimo instrumentima koji nam stoje na raspolaganju u Europskoj uniji i u NATO-u, čiji smo članovi i godinama smo slušali tuđe prijekore, prigovore, savjete, ultimatume, želje, pozdrave i na to smo strpljivo i uporno reagirali krotko, radili svoj posao. E sada, u ovoj situaciji, potpuno svjesni tko smo i što smo, imamo pravo postaviti neke zahtjeve. Mirno, civilizirano, bez repetiranja, bez prijetnji, ali sa vrlo jasnim stavovima. One ko na to nije spreman, taj ne koristi državu na način na koji se država može koristiti. Prije nepunih tjedan dana župan Nikola Dobroslavić na svom Facebook profilu kritizirao je predsjednika Zorana Milanovića. Napisao je kako Milanović Hrvatima pravi štetu i da sromoti našu državu. Danas pak totalni preokret. Dobroslavić je s Milanovićem došetao do kazališta Marina Držića uoči svečane sjednice, a družili su se i poslije. S obzirom da ga nije bilo kad su se davale izjave, pitali smo drugog HDZ-ovca Mata Frankovića kako on komentira županove oštre kritike Milanoviću. Odgovor dosta kratak. Ja nisam politički komentator, ja sam gradonačelnik grada Dubrovnika i podržavam svakog onog koji radi u interesu i za korist grada Dubrovnika i njegovih građana.
A nakon svečane sjednice, jedna od dobitnica nagrade grada za izniman doprinos u javnom zdravstvu, posebno tijekom pandemije koronavirusa, liječnica Ljiljana Betica Radić obratila se novinarima. Poručila je između ostalo kako se nada da će pandemija završiti ove godine. Mediji koji imaju izuzetnu odgovornost u ovim vremenima infodemije i naravno kultura koja je jako puno propatila za vrijeme pandemije. Ali ono što izistinski kulturno življenje nije nas nije prekinuto, nego smo i dalje ono što nam je srž da kreiramo, da stvaramo, da se borimo za nešto bolje. Ova pandemija će završiti 2022. Svi se toplo nadamo. Istina je da Hrvatska nije dobro procijepljena i pitanje je kako će koja država završiti sa koliko žrtava. 2022. izlazimo iz pandemije i imamo jednu budućnost svjetliju, ali evo, kogod može, s ovog mjesta pozivam da se cijepi kako bismo imali žrtava što manje. Još jednom želim se zahvaliti svima koji su nas predložili i koji su donijeli odluku da budemo laureati ove godine. Hvala vam lijepo. U jutarnjim satima na Kandeloru u povodu obilježavanja Dana grada na groblju Boninovo položeni su vijenci i zapaljene svijeće. Ususret festi Svetog Vlaha na groblju Boninovo zapaljene su svijeće i položeni vijenci u čast svim poginulim hrvatskim braniteljima. Pa evo, uoči 1050. feste Svetog Vlaha na Kandeloru, naša dužnost je odati poštovanje prema svima onima koji su nam omogućili da živimo u slobodno neovisnom hrvatskom Dubrovniku i trajnu zahvalu upućujemo svima onima koji su branili naš grad, posebno poštovanje i duboku zahvalu prema onima koji su dali živote za naš grad, ali i prema njihovim obiteljima. U Dubrovnik je stigao je gradonačelnik Vukovara Ivan Penava. Tako je jedan dosta težak turoban osjećaj, ali ne treba tako bi treba izvući iz toga ipak i neku snagu i neki optimizam da nastavimo dalje, da ipak zbog tih ljudi zapravo budemo što je moguće čvršći, što je moguće bolji i kao ljudi i kao dužnosnici, političari i ko se već im bavi, da zapravo nastavimo graditi tu državu zbog koje su oni poginuli. Neraskidiva je veza dvaju gradova prijatelja, Dubrovnika i Vukovara. Daleka dva kraja udaljena, naravno sam jug i grad Dubrovnik, istok koji je stvarno daleko odavde Vukovar. Možda to prijateljstvo još čini jačim i vrijednijim i boljim, tako da mogu reći da smo evo sa zadovoljstvom baš evo ove naše generacije uspjeli, neću reći uspostaviti, jer su je uspostavili naši prethodnici, ali doista ojačati i sačuvati tu vezu i to prijateljstvo, još ga dodatno razviti i nadam se da će ono trajati dokle god smo mi na kugli zemaljskoj. Na polaganju vijenaca, osim predstavnika grada, bili su i predstavnici županije na čelu sa županom Nikolom Dobroslavićem. U nastavku dnevnika donosimo i sljedeće. Brojke u županiji rastu, u posljednja 24 sata više od 600 novih slučajeva, preminule su dvije osobe. Juraj Renko Popović novi je predsjednik autokluba Dubrovnik Racing i nasljednik legendarnog Dubravka Čikora. Večeras od 20 sati ne propustite emisiju I to je život s Orlandom Vlahušić-Prkačin na temu kako žive stanovnici unutar povijesne jezgre grada. I ove godine Galerija Artur priredila tradicionalnu izložbu u čast Svetom Vlahu. Svake se godine izmjenjuju umjetnici koji obrađuju lik i djelo Svetoga Vlaha, a vlasnica galerije Tea Batinić izrazila je zadovoljstvo jer je ove godine na izložbi sudjelovao priličan broj mladih, ali i inozemnih umjetnika. Budući da je Dubrovačka biskupija nedavno izabrala novog biskupa, monsignora Roka Glasnovića, ovogodišnja je tema mitra, odnosno biskupska liturgijska kapa. Tea Batinić otkrila je kako je ove godine školsku djecu učila o pojmu mitre, a osvrnula se i na zastavu Svetoga Vlaha u kontekstu dubrovačke diplomacije.
Mi imamo ovdje nešto što je jako posebno i što namjeravam sa svom školskom djecom poći posjetiti, to su ti mitreji. To su te pećine u kojima su izdubljene figure koje su sve posvećene tome kultu Mitre. I to je jedna posebnost, jedna od najbližih je u Mučićima. Ali što je kuriozno, kad nama hoće da baci na nas ljagu i tako dalje, onda reću Dubrovčani, vi ste Sete Bandijere. Pa to čitaju kao S, Sete Bandijere. To što Sete Bandijere hoće reći imati 7 različitih diplomatskih pristupa za 7 susjeda s kojima smo bili okruženi. Svaki od tih 7 susjeda se moralo drugčije navigovati. Veliki skok u broju novozaraženih u našoj županiji u posljednja 24 sata zabilježena su 604 nova slučaja zaraze. Nažalost, preminula je jedna muška osoba iz Dubrovnika i jedna ženska osoba iz Zažablja. Dobra vijest je da su izliječene 334 osobe. U Dubrovačkoj općoj bolnici hospitalizirana je 51 osoba. 5 pacijenata zahtjeva intenzivnu skrb te su na respiratoru. U samoizolaciji je 1709 osoba, a u posljednja 24 sata nije zabilježeno kršenje mjere samoizolacije. Na razini države pak više od 10.000 novih slučajeva. Preminule su 54 osobe. I stigli smo do sporta. S vama je kolega Davor Lopin. Dobran večer, poštovani gledatelji. Juraj Renko Popović, novi je predsjednik autokluba Dubrovnik Racing. Ima iznimno težak zadatak nastaviti u 6. brzini kao i njegov prethodnik, legendarni Dubravko Čikur, te, kako nam ističe, pokušati afirmirati što više mladih vozača, koji će mu biti prvi potez kao novom predsjedniku kluba, na kome će klub graditi budućnost, te zbog čega više u klubu nisu Ivan i Niko Pulić. Odgovore na ova pitanja donosimo u prilogu. Na izbornoj skupštini autokluba Dubrovnik Racing za novog predsjednika izabran je Juraj Renko Popović, kojemu je mandat izglasan na idućih 5 godina. Popović pred kamerama Dubrovačke televizije ponosan, sretan, ali i oprezan, a evo i zašto. Pa imamo puno planova. Najvažnije je da smo se uspjeli organizirati, da smo napravili skupštinu konačno izbornu, izabrali 5 članova izvršnog odbora, gdje sam ja eto prvi među jednakima. A sad se slažemo za ovu sezonu. Protekle 2 sezone smo znači bili prvaci na brdu i na krugu. Lako je doći na to, ali teško je ostati na vrhu. A pokušat ćemo Duba zamijeniti nas 5 koliko god budemo mogli. Ističe Popović kako je većina u upravi kluba ostala gotovo nepromijenjena. Pa, pored mene tu su znači Maro Đuratović kao dopredsjednik, Stanko Manenica kao dopredsjednik i 2 člana izvršnog odbora, Niša Stahor i Maro Franić. Nova sezona je početkom travnja u Mađarskoj kružna utrka, a prema riječima novog predsjednika, zaočekivati je veliki broj vozača Dubrovnik Racinga. Pa naravno da su stupovi kluba veterani poput Mara Franića, Điva Franića, Žarka Knega. Ja bazirat ćemo se, bit će nam prioritet rad sa mladim vozačima koji tek ulaze u autosport. Odgovorio je Popović i na navode kako su Ivan i Niko Pulić zatražili ispisnice iz kluba. Prirodno je da i Konavli imaju jedan autoklub, a najnormalnije je da Niko, koji je Konavljanin i srcem i dušom, osnuje taj klub. Meni je žao što je on jedan od osnivača Dubrovnik Racinga bio onda 1993. godine. Ali naravno, mi smo dogovorili buduću suradnju i nikakve to zle krvi nije bilo. Nema lagan zadatak novi predsjednik Dubrovačkog kluba, ali prema dosadašnjim prikazanim i predanim radom, te dugogodišnjim iskustvom u ovom sportu, ostaje za vidjeti kako će Juraj Renko Popović opravdati povjerenje titule čelnog čovjeka autokluba Dubrovnik Racing.
a odbojkašice Dubrovnika poražene su od Zagrebačke Mladosti 3-0, 25-15, 25-13 i 25-18 u 13. kolu Superlige. Mladost je trenutačno na prvom mjestu na ljestvici, a aktualne su prvakinje Hrvatske. U Superligi ove sezone imaju 13 pobjeda u isto toliko nastupa, a prvi pratitelj je Marina Kaštela, koja ima tek 2 boda manje. Upravo je ekipa Marine Kaštela idući protivnik dubrovačkim odbojkašicama, koje će ih ugostiti u nedjelju od 16 sati. Dubrovnik je trenutačno posljednji, ima 3 boda, 4 manje od posljednje plasirane ekipe Splita. A malo nogometaši Omble osvojili su bod odigravši 4-4 protiv Geniusa u sklopu 12. kola druge hrvatske malonogometne lige Jug. Imali su igrači trenera Mateja Gače sve u svojim rukama. Prednost 3-0 i 4-1 te 2 minute prije kraja utakmice 4-2. Međutim, gosti su do rezultatskog egala stigli svega 37 sekundi prije kraja utakmice. Uoči 13. kola Ombla je trenutačno na 8. mjestu u poretku 12 momčadi. Pa jest, evo, utakmica u kojoj smo, slobodno možemo reći, dominirali, bili smo bolji, vodili smo eto, i 3-0 i 4-1. Gosti su krenuli golmana igrača, kasnije eto, događa se da, ko, ne znam ja koji put ove sezone, primamo 2 gola unutar jedne minute, minute i po, i eto, na kraju opet bod 4-4, ali dobro, bolje je jedan bod nego nula, jel? Sljedeće gostovanje su Bačvice u Splitu u nedjelju u 8 sati navečer. Ta dobra ekipa u kojoj znamo manje više sve, znamo kako funkcioniraju, dobro smo uvijek igrali s njima, kotirali, to su pretešno neki igrači s velikog nogometa jeli, u Bačvicama, tako da evo, nadamo se da ćemo prekinuti taj niz do koliko utakmica bez pobjede i da ćemo donijeti 3 boda od Dubrovnika. U ovim trenucima rukometaši Dubrovnika i Nexea igraju za ostalu utakmicu Premier Lige. Rezime i osvrt igrača donosimo sutra. Do tada, lijep pozdrav! A kakvo vrijeme nas očekuje sutra za Svetoga Vlaha, pogledajte u minutama koje slijede. Pretežno i djelomice sunčano uz povremeno više oblaka na zapadu zemlje. Na večer postupno na oblačenje sa sjeverozapada. Vjetar uglavnom slab jugozapadni, u istočnim predjelima umjeren sjeverozapadni. Na Jadranu umjerena jaka bura i sjeverni vjetar u slabljenju, a na sjevernom dijelu će okrenuti na jugo. Najniža jutarnja temperatura, većinom od -6 do -1, na moru od 2 do 7, a najviša dnevna od 5 do 10 na kopnu, te između 10 i 14 celzijevih stupnjeva duž obale. I na krajnjem jugu Hrvatske pretežno sunčano uz umjeren do jak sjeverozapadni i sjeverni vjetar. Jutarnja temperatura zraka od -1 do 5, a najviša dnevna između 9 i 10 celzijevih stupnjeva. U gradu slične vremenske prilike. Kroz sunčano jutro i lagano na oblaku u srednjem dijelu dana puhat će jak sjeverni vjetar koji će u okretanju na sjeveroistočni slabiti. Temperature od najnižeg 1 do najviših 10 celzijevih stupnjeva. Na Jadranu četvrtak većinom sunčan, a zatim će s jugom stići oblaci, te će već u petak na sjeveru biti moguća povremena kiša, a u subotu kada će jugo zamijeniti bura i drugdje, temperature od 3 do 13 celzijevih stupnjeva. Nastavlja se razdoblje povoljnih biometeoroloških prilika. Većina meteoropata i kroničnih bolesnika će se osjećati dobro i neće imati tegobe uzrokovane vremenom. Boravak na otvorenom uz lagane šetnje u toplijem dijelu dana podržavat će dobro opće stanje i jačanje imuniteta. Večeras od 20 sati ne propustite emisiju I to je život s Orlandom Vlahušić-Prkačin na temu života u povijesnoj jezgri grada. Budite i sutra uz naš program. Od 10 sati prenosimo misu i procesiju te od 15.30 izvijanje barjaka pred katedralom. Hvala vam na pažnji cijenjeni gledatelji i lijepi vam pozdrav.